ove parlamentarne izbore Evropske unije, odnosno za Evropsku uniju i predsjedničke izbore. Željeznička pruga prema Čeglinu je bitno pitanje za naš kraj. Pojavile se neke naznake da će se možda ti radovi malo duljiti. Imate li vi nekih informacija? Učinite li vi nešto da se to na vrijeme realizira? Ja ne mogu dati odgovor ni da ni ne. Dakle, postoji sustav, dakle, javne nabave koje obvezne sva javna poduzeća, tvrtke koje se javljaju, pobjeđuju, izgube na natječajima, dakle, sve ovisi zapravo o sustavu javne nabave. Znači, novac nije problem HŽ infrastrukturi, jer kao što znate da je i 0,60 lipa transferirano, da 0,20 lipa dobiva HŽ infrastruktura i kao dio nacionalne komponente, isto tako kao i novac koji je namijenjen, reći ću, za regeneraciju ili dizanje pokretnog kapaciteta lokalnih pruga. A ovo što ste pitali, pruga Pleternica Čaglin Našice, točno je da je to jednim dijelom došlo do usporavanja radova, ali evo, za razliku od ministra, evo, ne može doista imati sve podatke, a meni je ta pruga i u amanet, a i sam sebi sam dao taj zadatak da vodim računa o toj pruzi. I zadnje što sam bio i u četvrtak u Hrvatskim željeznicama, problem je nastao onog trenutka kada smo ostali bez pragova. Vi u cijeloj državi ovog trenutka nemate dovoljno pragova da biste mogli napraviti posao na ovom našem području, upravo zato što su veliki radovi na željezničkoj infrastrukturi i jednostavno nemamo dovoljno tog materijala. Međutim, radovi kreću, jedan dio smo sada dobili, za nekakvih 600 metara je sad prošli tjedan doveženo pragova i plan je da ćemo ipak, radovi počinju odmah idući mjesec, a do kraja godine će ipak biti dovršena pruga Požega Čaglin Našice. I to vam je najnovija informacija iz HŽ infrastrukture. Lijepo. Još jedno pitanje za gospodina Hajdaš Dončića. Znači, Požega je jedan specifičan kraj, okruženi smo planinama sa svih strana, dosta loša prometna infrastruktura. Planira li vlada ulagati u neke projekte kojima bi se to poboljšalo, postali neki planovi, pa za neke ceste, za nešto čime bi se moglo poboljšati povezanost prometnog ovog kraja? Recimo na autocestu, tako. Pa evo, mogu vam pročitati, dakle, prije svega ovo, ja nisam došao ovdje danas da pričam većam neke projekte, dakle, došao sam na stranački svugdje, pričam o generalno makropolitikama, kažeš u SDP ono što je radio, ali pročitat ću vam tako da znate. Dakle, što se tiče brze ceste, Pleternica, Požega, Brestovec, u tijeku je izrada projektne dokumentacije, dakle, trenutno je proces javne nabave za ishođenje projektne dokumentacije, što znači lokacijske građevinske dozvole, a u 2013. godini, dakle, ukupno je u županijske ceste na području Požeško-slavonske županije uloženo 14 milijuna kuna. Dakle, tu ima stvarno 18 županijskih cesta gdje je izvršena na mini investicijski ciklus od 400 milijuna kuna. Hvala lijepo. Imali još pitanja za ministra, Znači, ali može li se očekivati, još što je kolega pitao, u ovoj godini, idućoj, dakle, nešto po pitanju te cestovne infrastrukture, nekakva ulaganja značajnija, osim ovo što se sada rekao? Pogledajte, postoje planovi hrvatskih cesta, dakle, ako govorimo o državnim cestama, ja vam sad ne mogu reći koliko je Požeško-slavonska županija u planu 2014. zastupljena, ali ravnomjerno sve županije dizaju nekih kapaciteta i nekim elementima održavanja su definitivno zastupljene. U svim županijama imamo slične sastanke, razgovaramo sa unutar, naravno, članova stranke, a nakon toga će slijediti i dodatna značajna aktivnost nakon konvencije u gradovima i općinama diljem Hrvatske sa informacijom ne samo o tome što je napravljeno pola puta, već i o spremnosti da se postigne što bolji rezultat na europski izbor. Hoće li netko iz Požeško-slavonske županije biti na listi za europski izbor što se tiče vaše koalicije? Nemam pojma, bliska. Ko to zna? Znači, znaćemo u trenutku kad bude dogovarana lista. Ono što je točno, to je da je među strankama koje izlaze zajedno na ove europske izbore dogovoren načelan raspored
ko gdje i koje mjesto, a konkretno odluku kao što ste mogli čuti, odnosno javnosti obznajeno da i predsjednik SDP-a kao najveće stranke unutar te koalicije je zatražio da i ostali članovi predsjedništva budu u to uključeni, nama će biti prezentirano i tada ćemo moći reći. Ja sam rekao neće biti. A neće biti. Kad već on ne zna, ja kažem da neće biti. Evo što se tiče situacije u susjednoj Bosni i Hercegovini, da li se nešto, ne znam, slično može očekivati kod nas? Svako ima pravo na izražavanje svoga nezadovoljstva, ali kod nas, u zemlji u kojoj imamo red, zna se kako se to radi, a to znači slobodni ste prosvjedovati, izraziti svoje nezadovoljstvo, to smo osobno dokazali kroz svo ovo razdoblje, a ostalom vlast ima i priliku, a to je da na ovakvim izborima bude eventualno promijenjeno. Nikako nije rješenje nas. Što se tiče županice Sisačko-moslavačke, kad se može očekivati da policija sve dio posla obavi? Skladu sa zakonskim ovlastima. Znači, to morate pitati policiju, ne ministar unutarnjih poslova, ministar unutarnjih poslova ne rukovodi, ne naređuje, ne zaustavlja, niti može imati bilo kakav utjecaj na bilo koje kriminalističko istraživanje. O tome zaista ne znam, ali ono što znam, pa to je da je Hrvatska uređena zemlja, u kojoj upravo što vam ja govorim, a to je da ja koji sam ministar unutarnjih poslova nemam pravo se miješati u poslove policije kojima je šef Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, a kao što ste svjedoci mogli ste vidjeti, policija zaista je istraživala, provjeravala, imate informaciju kao ja da provjerava podatke koji su izneseni u javnosti. Konkretno, znači što